Što je to savršena žena? Žene se često trude biti sve u jednom. Uspješne poslovne žene, dobre supruge, brižne majke i savršeno pedantne kućanice. Žena tu ulogu često igra u društvu zato što se od nje to očekuje. I kad daje sve od sebe, nikad nije dovoljno dobro. A čekaj, kako misliš nije dovoljno dobro? I evo nas kod stereotipa. Ako žena odluči brinuti se samo o kući i obitelji, onda je neodgovorna i ovisna. A ako se žena zaposli na puno radno vrijeme, i to još recimo na rukovoditeljskoj poziciji, onda joj se kaže da zanemaruje muža i djecu, da misli samo na sebe i na svoju karijeru. Da, a ako žena želi ili mora balansirati između karijere i obitelji, onda joj se često nameće krivica da jedno od to dvoje ne može raditi dovoljno dobro. Uz podršku žene nekako uspijevaju, ali nije lako. Stoga jest najveći izazov poticati ravnotežu između poslovnog i privatnog života. Promjene se moraju dogoditi ne samo u zakonima, nego i u kulturi, obrazovanju, odgoju djece, ali i u svijesti ljudi. Sve promjene koje očekujemo prvo se moraju dogoditi u glavama ljudi. Koje bi se, po vašem mišljenju, još promjene u svijesti ljudi trebale dogoditi?